Kajakom po rijeci Gackoj nova je atrakcija turističke zajednice grada Otočca. Rijeka Gacka, duga 60 km, iz kajaka pruža jedinstveni turistički doživljaj i poziva mnoge na vožnju. Ako je suditi prema prva 3 ovogodišnja mjeseca, grad Otočac očekuje rekordnu turističku sezonu. Zabilježen je porast broja turista od 70% u odnosu na isto razdoblje lani, te porast broja noćenja od 55%. Ti pokazatelji bude nadu u povratak turizma koji bi bio impuls zapošljavanja mladih u Otočcu. Bilježimo povećanje smještajnih jedinica, tako da smo sad blizu, imamo 4 hotela i blizu 600 smještajnih jedinica u privatnom sektoru. Domaći OPG-ovi trenutačno imaju problem s plasmanom svojih eko proizvoda. Potreban im je štand u središtu grada, te se nadaju da će im grad izaći u susret kako bi njihovi proizvodi imali lakši put do potrošača. Džem od jagoda su to što tražiti. Sok od cikle jako puno traže i takve stvari, to što je prirodno i domaće. Lijepi su, samo da ih je svaki dan bar po jedno pakovanje. Mi ovo ne doživljavamo svaki dan, ne doživljavamo zato što smo iz kamena. Zaštititi rijeku Gacku od onečišćenja, a ipak privući turiste, i to je moguće. Odlučili smo se ove godine na prvu utrku kajacima i nadamo se da će ovo postati brend. Puno mogućnosti pruža ribolov, kajaci, nadam se da će još nekih zabavnih adrenalinskih sadržaja biti. Ribolov, biciklizam, vožnja kajaka, promatranje ptica, gastronomska ponuda, kuterevski medvjedi, šetnja uz rijeku Gacku, arheološka nalazišta Japoda te svetište Boga Mitre i još mnogo toga pozivnica je svim zainteresiranima da posjeti ovaj predivni dio Like.